46, pjesma se zove Žuljevi. To mislio Žuj zapravo. Ajde, idemo. Ajde, skoncentriraj se. Ide poetično, ide poetično. Suhe ruke kupuju karte za putovanja po obrazima. Kada bi dopustila, negdje u ovome kišnome gradu, ruke su suhe i čekajući odlaze u obliku sjene ptice na bijelome zidu, u blesavoj igri čovječanstva. Jedino je glazba utješno stanje spokoja. Što ako sve note pobjegnu iz sobe? Poput ruku ostavljajući suhi barut koji se mrvi u oči. Moja iskro. Blago piše. Na uličnoj kiši njihove su suze istopljene. Staj. Mislim, vidite zašto se ovo zove Žuljevi.